Iva Rinčić najavila je kandidaturu za gradonačelnicu grada Rijeke. Vrijeme je da Rijeka ponovno postane grad povezivanja, novih ideja, nove hrabrosti, novog razvoja i da svi zajedno potegnemo na neki način u istom smjeru kako bi Rijeku učinili boljim gradom. Stoga ovdje, s ponosom i odgovornošću, pred svima vama, mogu reći da najavljam kandidaturu za gradonačelnicu Rijeke. Nezavisna gradska vijećnica grada Rijeke podršku je dobila od svojih kolega nezavisnih vijećnika, ali i političkih stranaka Akcija mladih te Centar. Iva Rinčić je aktivna u vijeću grada i u skupštini županije. Njen proaktivni pristup i konstruktivno sudjelovanje u raspravama uvijek su zapaženi. Ono što Iva jako dobro radi, a to je radi u raznim vijećima. Iva predlaže razne amandmane, ali i stvara kvalitetne odnose sa drugim progresivnim političkim sudionicima. Rinčić je u kandidaturu krenula, kaže, jer je Rijeka danas simbol propuštenih prilika, jer su kreatori njezinih politika jednostavno odustali od nje. Pa rekla bih da Rijeka, kao ni svi mi zajedno koji živimo u ovome gradu, nema više vremena. Svi smo mi, nažalost, svjedoci politike statusa quo koji nas je doveo do ove situacije. Primjeri se do situacije da je 20.000 ljudi napustilo ovaj grad u proteklih 10 godina. Naglasila je kako Rijeka ima povijest koja nas sve obvezuje, ali budućnost za koju je ona, zajedno sa svojom grupom ljudi, spremna preuzeti odgovornost. Zašto baš ja? Zato što vjerujem u ovaj grad. Zato što je Rijeka oblikovala moj identitet, utjecala na ono naše riječko šta da. Rijeka je oblikovala moje vrijednosti. Zbog toga me zaista boli kada vidim njezinu stagnaciju i na neki način to je bio poticaj upravo okupljanja ove grupe ljudi i zajedničkog iskoraka na sljedeće izbore. Posebno je istaknula da je oslobođena stranačkih stega, te spremna u potpunosti raditi za interes građana. Želim biti gradonačelnica koja sluša građane ovoga grada, koja dijeli zajedničke vrijednosti, koja ih povezuje, okuplja i radi na njegovom boljitku. Fokus svoje kampanje odlučila je posvetiti upravo Riječanima. Želimo raditi za boljitak ljudi ovoga grada. Tu naravno mislim i na mjesta u gradskim vrtićima, i na dobro plaćena radna mjesta, i na komunalna društva koja pružaju efikasnije usluge svojim građanima. Tu naravno mislim i na komunikaciju s građanima, te transparentno vođenje ovoga grada, odgovornije upravljanje gradskom imovinom, bez sumnje na korupciju ili na pogodovanje. Najavu kandidature zaključila je pozivanjem građana da joj se pridruže pokrenuti Rijeku i stvoriti od nje grad spreman za svjetsku pozornicu.